Dobro večer, poštovani gledatelji. Pratite središnji informativni program Z1 televizije. Jučerašnji dan epidemiolozi u Zagrebu neko vrijeme će itekako pamtiti. Kao dan u kojem su, utvrdivši dan ranije, čak 183 učenika oboljela od COVID-a, usto još i 21 nastavnika ili pomoćnika nastavnika u osnovnim i srednjim školama u jednom jedinom danu morali poslati u samoizolaciju daljnjih čak 1457 učenika. U Zagrebu je u posljednje 24 sata prema podacima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo od koronavirusa novooboljelo 1478 osoba, a 12 ih je preminulo. Izvijestio je danas nastavni zavod za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar. U posljednje 24 sata u Hrvatskoj su zabilježena 5732 nova slučaja zaraze koronavirusom. Te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj ukupno 55.499. Među njima je 1717 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga na respiratoru njih 224. Preminulo je, nažalost, 45 osoba. Da se Zagreb već mjesecima bori s otpadom i njegovim zbrinjavanjem, jasno je svima. U Sesvetama gradske tvrtke odlažu šutu, azbest, gumene otpornike, rasvjetne stupove i drugi građevinski otpad, tvrde iz udruge Zelene i plave Sesvete. Vjerovali li ne, ja se nalazim na hrpi ležećih policajaca ili uspornika, kako želite. A ti uspornici se nalaze u kompleksu bivše tvornice Sljeme, koji ima 125.000 kvadrata. I ovo nije jedini otpad koji se nalazi ovdje. Malo dalje možemo vidjeti rasvjetne stupove. Koliko je ovih stupova? Pa ovdje ih, pretpostavljam, ima 100-tinjak, ne znam, možda čak i više, dalo bi se izbrojati, ali tamo sa južne strane od silosa ja sam poprilično siguran da ih ima par tisuća komada. Dakle, ovo su vjerojatno sa cijelog područja grada Zagreba, tu su ih ostavljali. A mislim, ako ih ne gledamo kao stupove, već kao neku sirovinu, poprilično sam siguran da grad Zagreb može i na ovome izraditi, tako da bilo bi puno ljepše da se ovo reciklira i dalje usmjeri van granica Sljemena. No, otpad se ne reciklira, premda se radi o vrijednoj sirovini. Već kako objašnjavaju iz udruge Zelene i plave Sesvete, već godinama odlaže na prostoru bivše tvornice Sljeme. Mi smo početkom siječnja na stranicama udruge Zelene i plave Sesvete bili objavili da se ovdje skuplja glomazni, krupni i svakav drugi otpad. I to smo definitivno vidjeli kao problem. Nažalost, ovo nije sadašnji problem. Ovo je problem koji se tu već dugi niz godina pojavljuje, ali u zadnje vrijeme su malo intenzivirali prikupljanje tog otpada, vjerojatno zato što nije bilo nekakvih drugih opcija diljem Zagreba. A nažalost, ovdje možemo pronaći razni otpad, recimo od starih uspornika, rasvjete, tu možemo naći puno građevinskog materijala, čak i dosta azbestnih ploča, što je poprilično opasno. I ovo nije službeno odlagalište grada Zagreba i smatrali smo da moramo odreagirati na ovo. Pogotovo što mi ovdje govorimo o nekakvoj perspektivi o budućem središtu Sesveta i tu razvijamo čak i neke europske projekte za koje je dobiveno 11,5 milijuna kuna, a paralelno s time ovo koristimo kao deponiju, pa je malo tu sukob nekakvih ideja. A u konačnici ovo je vlasništvo grada Zagreba, dakle i vlasništvo svih građana, tu govorimo o otprilike 125.000 kvadratnih metara i smatramo da se mora pronaći adekvatnije rješenje od ovoga. Vi ste vidjeli kamione koji dovoze građevinski otpad. Tako je. Ja sam ovdje bio, kad je to bila, mislim, 5. siječnja i šetao sam ovdje zato što je od 1. prosinca 2021. godine je ukinuta zaštitarska služba, zašto ne znam, ali moguće je kretati se, dakle, ovim područjem potpuno slobodno i u tom trenutku kad sam bio prolazio, sam taman bio zapazio kamion koji je bio istresao dio građevinskog otpada koji se nalazi iza vas i tad nisam vidio naljepnice na kamionu, ali sam vidio zato na bageri koji je bio razgrtao taj otpad, da je naljepnica od Zagrebačkog holdinga. Ali sam se kasnije, tjedan dana iza toga, potpuno sam uvjerio da su to i bager i kamion od Zagrebačkog holdinga, točnije od vodovoda i odvodnje, zato što sam bio tu ponovno prošetao, pa su me dosta onako napadno, su mi se bili obratili radnici VIA i rekli su mi da se ja nemam tu šta motat, doslovno tim riječima, i oni su mi potvrdili tada da oni imaju ugovorno pravo koristiti ovaj prostor za odlaganje ovog otpada. A dok smo snimali ovaj prilog,
ponovno su se pojavili radnici. I to u nedjelju poslije podne. Gospodo, je li ima problema? Ne, baš su to ti radnici. To su radnici? Da, da, ovo što su nas bili posjetili radnici, to su bili radnici neki dan. Evo vidimo, znači snimaju nas i dalje, gledaju radnici, tako svaki put kad dođete ovdje. Da. Zadnji put smo se čak bili pripriječili i čak su u jednom trenutku bili izjavili evo nam i policije, sad ćemo imati problema i tako dalje. Možemo li mi snimati ovdje bez dozvola? Pa je li vam neko zabranio put ovdje? Ne, što više čuvarica za koju stoji da je pod zaštitom grada Zagreba ona ploča je rekla da možemo slobodno ući na ovaj ulaz. Ovaj prostor je vlasništvo grada Zagreba, dakle 125.000 kvadrata u vlasništvu grada Zagreba i ako mi nitko drugi ne sprječava ulaz, onda je ulaz potpuno slobodan. Mada su gospoda ovdje bili izjavili da kad se ulazi u prostor da se treba javiti ukućanima, onda ne znam po kojem točno ključu i volio bih da mi daju neko konkretno objašnjenje i ko mi točno brani. Tako da, evo, nadam se da će mi dati konkretan odgovor uskoro. Ali u onome drugome dijelu postoji zaštitarska služba, tamo je čuvarica, doduše ne priča baš hrvatski nego ukrajinski. Da, ukrajinski. To je jedini preostali zaštitar na ovom području. Da. Ne znam po kojem točnom ključu su oni tu, na samom tom ulazu, ali je jako zanimljivo da postoji paralelni ulaz koji se nalazi svega 20 metara od tog stvarnog ulaza, tako da se onda ni ne prati kretanje drugih tvrtki. A koje su to tvrtke i koji su to pojedinci koji su naložili odlaganje građevinskog otpada na području bivše tvornice Sljeme u vlasništvu grada Zagreba i zašto se odlaganje otpada intenziviralo u 2022. godini, ostaje za utvrditi. Novinarka Direktno HR, koja je prva prenijela priču, poslala je upit gradu Zagrebu, ali odgovor kaže nije dobila. Među otpadom se nalaze i opasne azbestne ploče. Tu su zaista azbestne ploče, građevinski otpad, različiti, znači imamo cigle. Ovo je znači isto neka konstrukcija građevinska, gore su azbestne ploče, drveće, odakle dolazi ovaj otpad? Mislim, ja ne mogu to ni sa kakvom sigurnošću potvrditi, s obzirom to da ne znam koje je podrijetlo ovoga, ali mislim, s obzirom to da je jako puno frezanog i rezanog asfalta i betona i općenito nekakva šuta koja ostaje kod građevinskih radova, moja pretpostavka je da je to kod rezanja naših zagrebačkih cesta i onda se to tu odlaže. Ali ne razumijem recimo i ove radnike zašto se osjećaju toliko napadnuto, jer ako je sve ovo što oni rade potpuno legalno, onda ne bi trebalo biti nikakvih problema. Međutim, čini mi se da to ipak postoji nekakve nepravilnosti u radu, pa su se zato vjerojatno toliko uzbunili i zato toliko napadno razgovaraju. Dodatan problem što se odlaže opasni materijal na području Sesveta predstavlja to što se radi o vodopropusnom tlu. Zasigurno, ako se odlaže pogotovo recimo azbest koji je kancerogeni materijal i koji bi se posebno trebao zbrinjavati, ako dođe u kontakt sa tlom, samim time dolazi u kontakt sa vodom i to odlazi dalje u Savu i nas sve uredno truje. Koje ste vi kao udruga Zelene plave Sesvete poduzeli akcije? Prvenstveno smo pokušavali senzibilizirati ljude o ovom problemu i obratili smo se i vijećnicima gradske četvrti, obratili smo se i ljudima iz grada. Naravno, iz grada su odreagirali, ali ovdje prvenstveno je problem u službama, odnosno u tvrtkama kao što su tvrtke Zagrebačkog holdinga. Naravno, ako se ovdje ne utvrdi nikakva nepravilnost, ne znam, ali nadam se da će se riješiti ovaj problem i da ćemo uskoro ići prema, već su počeli sa sanacijom dijela otpada, to je bilo još prošli tjedan, nadam se da će se nastaviti dalje i da ćemo gledati ovaj prostor u malo drugčijem svjetlu. Napominjemo još jednom kako je ovaj prilog snimljen, montiran i emitiran u nedjelju popodne, pa nije bilo mogućnosti dobiti odgovor od nadležnih službi i grada Zagreba. No ovu temu nastavit ćemo pratiti i dalje te o isto izvještavati. A sada prelazimo na vedrije teme. Četiri predstave Teatra Gavran od jučer bit će trajno besplatno online dostupne, a prva na rasporedu je komedija Pandorina kutica u režiji Roberta Raponje. Priopćeno iz teatra. Više o svemu reći će nam naša gošća. U studiju pozdravljam gospođu Mladenu Gavran. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i dobro večer vašim gledateljima. Evo, prva na rasporedu je komedija. Svaka dva tjedna bit će jedna nova predstava online dostupna. Tako je.
Sa poticajem Ministarstva kulture, to jest uz njihovu potporu, Teatar Gavran će emitirati 4 svoje predstave, počevši sa Pandorinom kuticom. To je predstava koja je izvedena 2010. godine. Bila je vrlo uspješna i sigurna sam da će publika uživati, to jest gledatelji da će uživati. Dakle, okolnosti su takve kakve jesu, kazališta su ograničena i ovo je zapravo jedan dobar način da mi nastavimo nekakav kontinuitet i da publiku koja nas prati sve ove godine, skoro već 20 godina, da ih nekako zadržimo i dalje. Koje nam ostale predstave? Dakle, krećemo sa predstavom Pandorina kutica. Dakle, napominjem da su te sve predstave će biti trajno na našoj digitalnoj platformi. Dakle, ljudi se pitaju gdje i kako mogu vidjeti tu predstavu. Dakle, upišu digitalna platforma Teatra Gavran i otvorit će im se u subotu. Svake druge subote kreće nova predstava u 10 sati ujutro. Počev sa Pandorinom kuticom. Druga predstava bit će Hotel Babylon. To je predstava s kojom je Teatar Gavran startao. To je monodrama koju sam ja odigrala više od 200 puta. 250 puta, dakle možda znači, i više. 2002. godine je startao Teatar Gavran. Znači, mislim da imate 20 godina. Tako je. To je sad jedna zapravo obljetnička naša godina, jer to će biti 20 godina djelovanja Teatra Gavran. Krenuli smo sa Hotel Babylon. To je možda jedna od naših najizvođenijih i publici već dobro poznatih predstava, ali znam da je mnogi i danas traže i pitaju kad će ponovo igrati, pa eto, publici prilika da vide predstavu. Treći ciklus je Pacijent doktora Freuda. To je isto jedna vrlo zanimljiva i dobra komedija sa mladim, atraktivnim glumcima Peđom Gvozdićem, Jakovom Gavranom, Anom Marijom Percajić i Katarinom Baban. I završavamo sa najluđom predstavom na svijetu. To je druga monodrama koju sam ja izvela i koja je nešto manje imala repriza, ali mislim da će publici biti vrlo interesantna. To je ciklus od 4 predstave za odrasle, s tim da ćemo završiti sa predstavom Mudra sova i lukava lisica. To je predstava dječje scene Teatra Gavran. Ona će biti samo 2 tjedna, dakle u produkciji, jer je to predstava koja je živa, koja igra i koju djeca mogu vidjeti u vrtićima, centrima za kulturu, tako da je nećemo trajno vrtiti, to jest emitirati. Samo da pitam, je li to možda lutkarska predstava? To je lutkarska predstava sa autorska predstava lutke iz radio Jakov Gavran, koji je diplomirani. Zato što je Jakov zadnji put kad je gostovao naglasio koliko mu zadovoljstvo predstavlja taj kreativan izazov kreiranja, stvaranja lutke. Tako je. On ima još dodatni talent, osim što je glumac, što igra u i glumačke predstave. On je kao likovnjak vrlo vješt i jako lijepo radi te lutke i te lutke su jako prijemčljive za djecu. Ono što je možda bi bilo zanimljivo reći, ovo je 20. godišnjica Teatra Gavran, dakle ne znam kud prije, to je već došlo do 20. godine. Pripremamo novu predstavu. U 3. mjesecu bi trebali, ako će biti okolnosti dobre, ako se nešto ne zakomplicira s ovim nesretnim COVID-om, dakle, početkom 3. mjeseca trebali bi izvesti jedan novi tekst autora Mire Gavrana. To je praizvedba, tekst koji se zove Glasnogovornik, u kojem će se u glavnu ulogu će igrati Dragan Despot i Zoran Pribičević, dakle, odnos jednog starog političara i mladog. Govori vrlo o aktuelnim temama. Mislim da je politika danas zapravo nama svima ušla u naše živote i mislim da će to biti nešto što će ljudima biti jako prepoznatljivo i jako zanimljivo. Taj tekst nalazi među dramama Mira Gavrana koje su objavljene prošle godine. Izvrsna, malo onako politički intrigantna drama i svakako preporuka za one koji nisu čitali da odu pogledati. Pa ja se nadam da će i zapravo vjerujem da će ta predstava biti nešto možda drukčije od ovoga što sam sad pokazala. To je jedna ozbiljna politička drama, ali drama koja govori o našem životu danas, o suvremenosti u kojoj mi trenutno živimo, o ljudima, političarima, od kojih ovise naši životi, nešto
ali malo dublje nego što prosječan čovjek uopće ima uvid u tu cijelu političku mrežu koja se događa daleko od očiju prosječnog čovjeka. Ono što je neka specifičnost teatra Gavra jest da dosta naglasak daje na tu glumačku vještinu. Mogućnost glumca da se izrazi. Evo, dosta su česte i monodrame. Sa monodramom ste i krenuli. To je poprilično specifično, pogotovo na našem prostoru. Pa mislim da je svako privatno kazalište zapravo ima ograničene mogućnosti. Dakle, mi nismo u mogućnosti raditi neke velike scenografije, raditi predstave sa velikim brojem glumaca. Dakle, Zoran Mužić, naš kolega režiser, je rekao za takav tip teatra, putujućeg teatra, jedino i najbitnije je da imate pisca, to jest da imate dobru priču, jer ono što mi možemo ponuditi našim gledateljima, to su uvijek zanimljive priče i dobra glumačka ostvarenja. Dakle, naš teatar se bazira na glumačkom teatru, dakle, težište je na glumcu i na dobrom tekstu. A eto, hvala Bogu, imamo kućnog pisca, što je za jedno takvo kazalište presudno. Naravno, ja se nadam uspjehu i ovih predstava kao i uspjehu do sada. Hvala vam puno na vašem dolasku. Hvala i vama na pozivu. A mi nastavljamo dalje sa vijestima. Prema prvim rezultatima popisa stanovništva u Hrvatskoj živi nešto manje od 3,9 milijuna ljudi, što je pad za 9,25% od posljednjih popisa 2011. godine. Pad stanovništva zabilježen je u svim županijama, dok je najmanji zabilježen u gradu Zagrebu. Pitali smo sugrađane što misle zašto je došlo do tolikog pada, te kakve demografske politike je potrebno provoditi kako bi se situacija stabilizirala. Prekičer su objavljeni rezultati popisa stanovništva i ima nas nešto manje od 9,8 miliona. Što vi mislite, gdje je išlo po krivu? Zašto nas je tako malo? Mislim da je pitanje jako slojevito i da su uvjeti i ekonomski i demografski i privredni svakakvi. Što su ključni problemi? Pa za mlade ljude vrlo vjerojatno i ekonomski i... Pretpostavljam da su i nekako uvjeti u društvu za mlade poljuljani. Sustav vrijednosti nam je poljuljan i sve do trenutka dok ne budemo mogli imati nekakav pravedni sustav i raspodjela i bogatstva i pravedni sustav i zapošljavanja mladih ljudi, napredovanja, stvari će biti vrlo teške za... Ne znam šta bih vam rekla gledajući unazad 5 godina koliko ljudi otišlo, koliko ih je ušlo, sad podaci s koronom, koliko ih je umrlo. Mislim, moja dva fakulteta nisu dovoljna da donesem procjenu, ali neko tu gadno mulja. To je ne znam šta bih vam rekla, ali to je većinom migracijski problem po meni, šta ljudi masovno odlaze. Moja dva sina, primjer, jedan ima vojni fakultet u Rimu, drugi ima fakultet u Sloveniji, ni jedan ne želi u Hrvatsku. Tako malo nas je zato što u Hrvatskoj ekonomska situacija u biti je jako loša, premale su plaće, a prevelike su cijene. Znači, cijene su užasno velike prema drugim državama, prema drugim zemljama. Tako da bi trebalo poraditi na tome da se povisi standard građanima i da se povise mirovine i plaće. Sve drugo bi bilo u redu. Znači, niko ne bi išao iz zemlje da budu veće plaće, da se može normalno živjeti. Ali u Hrvatskoj mislim da se ne može živjeti. To je sa niskim mirovinama, naručnim mirovinama i plaćima također. U drugim zemljama je standard je, veće su plaće, ali u drugim zemljama ima zemalja gdje su niže cijene nego kod nas. Znači, da je ipak ekonomsko pitanje katastrofalno u Hrvatskoj. Od promjene vlasti, privatizacije i hrvatskog domoljublja, ono, znaš, umjesto da smo mi mala Švicarska i mala, da prostiš, Austrija i dok kod nas ljudi dolaze živjeti, a drugo to je taj genetski kod iseljavanja Hrvatske kroz stoljeća. A moje mišljenje je u tome što su puno ljudi iz Hrvatske odselilo, ono, izašlo je van države, pošto tu ne mogu, ono, brate, ili je to, ne mogu naći neki normalan posao,
išli su trbuhom za kruhom. No. Kakve demografske politike bi onda trebala vlada provoditi da se poveća stanovništvo? Pa gledaj, ja vjerujem da se ova vlada trudi, ali u principu to nije problem od jučer. Migracije su na ovom terenu uvijek bile prisutne i od nekoliko stoljeća unatrag, pa i u ovom ulaskom u Evropsku uniju otvorile su se neke mogućnosti za migracije, ekonomske migracije. A što se demografskih politika tiče, prvenstveno stabilnost ekonomije, stabilnost nekakvih sustava vrijednosti, nekakvog poštenog nagrađivanja za pošteni rad, dobra edukacija, dobro zdravstvo, kratkoročne mjere tipa jednokratne novčane pomoći pomognu trenutno, ali nisu sasvim sigurno rješenje. Jučer je u zagrebačkim Dugavama muškarac u stanu zatočio svoju bivšu ženu i djecu. Nakon uspješnih policijskih pregovora nasilnik je uhićen, a žena i djeca prošli su neozlijeđeni. Ljepše vijesti dolaze iz Samobora. Predstavnici pravne klinike sastavnice Pravnog fakulteta u Zagrebu pružat će besplatnu pravnu pomoć svim zainteresiranim građanima, dok je u Muzeju krapinskih neandertalaca otvorena izložba HGSS-a pod nazivom #HGSS7. Jučer u zagrebačkim Dugavama odvijala se prava drama koja na sreću nije imala kobne posljedice. Mediji prenose kako je muškarac u stanu zatočio svoju bivšu ženu i djecu. Drama je trajala puna 4 sata, a riječ je o već ranije osuđivanom obiteljskom nasilniku. U sve je bio uključeni policijski pregovarač, a vatrogasci su došli jer je postojala opasnost da muškarac skoči s balkona. Ipak sve je nakon uspješnih pregovaranja završilo dobro, nasilnik je uhićen, žena i djeca su prošli neozlijeđeni. U Samoboru u Centru za mlade Bunker predstavnici pravne klinike sastavnice Pravnog fakulteta u Zagrebu po prvi put pružali su besplatnu pravnu pomoć svim zainteresiranim sugrađanima. Studenti kao pružatelji pravnih informacija i pravne pomoći najčešće u radnim sporovima, ovršnim predmetima i obiteljskim problemima svakoj stranci pristupaju kroz neposredan razgovor, a njihovo rad i mišljenje koje stranke dobiju u roku od najkasnije 10 dana provjeravaju akademski mentori, odnosno profesori Pravnog fakulteta u Zagrebu i odvjetnici. Pravna klinika će, najavili su njezini predstavnici, od sada pa svaki mjesec po jedan put dolaziti u Samobor, a uskoro vjerojatno i u Svetu nedjelju, kako bi studenti Zagrebačkog pravnog fakulteta pružili besplatnu pravnu pomoć našim sugrađanima. Od utorka u Muzeju krapinskih neandertalaca otvorena je izložba Trending #HGSS70, nastala povodom 70. obljetnice postojanja Hrvatske gorske službe spašavanja, a koja predstavlja njihove najkreativnije objave na Twitteru. Budući da su HGSS-ovci vrlo aktivni u komunikaciji putem društvenih mreža, najbolje su tweetove odlučili pretočiti u ovu izložbu. Izložbu je otvorio župan Željko Kolar, koji je naglasio da na izložbu prvenstveno došao kao prijatelj HGSS-a, kao privatna osoba, no s kojima ima izvrsnu i službenu suradnju, te ukazao kako je HGSS jedan od vrlo važnih kotačića civilne zaštite. Završila je australska saga Novaka Đokovića. Đoković je izgubio. Suci su podržali odluku australskog ministra za imigracije. Australski savezni sud u nedjelju ujutro potvrdio je odluku australskog ministra Alexa Hawke da se poništi viza izdana tenisaču Novaku Đokoviću, jer predstavlja zdravstveni rizik za australsku zajednicu. Pogledajmo i kako nas vrijeme očekuje prvi radni dan narednog tjedna.
U Zagrebu sredinom dana pretežno sunčano, ujutro lokalno magla, a prema večeri porast na oblake. Vjetar slab, u okolnom gorju do umjeren jugozapadni. Najniža temperatura od minus 4 do 1, a najviša oko 8 celzijevih stupnjeva. Djelomice sunčano u cijeloj zemlji, na Jadranu i pretežno sunčano. Ujutro u unutrašnjosti te na sjevernom Jadranu lokalno magla, a uz promjenjivo na oblaku, uglavnom na otocima u Dalmaciji, može pasti malo kiše. Prema večeri na oblačenje sa sjeveroistoka. U Slavoniji uz mjestimice malo kiše ili susnježice. Vjetar slab. Na istoku i na Jadranu umjeren sjeverozapadni. Najniža temperatura zraka od minus 5 do 0, a na Jadranu između 4 i 9 celzijevih stupnjeva. Najviša od 6 do 10, a unutrašnjosti Istre i Dalmacije te na Jadranu uglavnom između 11 i 15 celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će kao i prethodni dan biti povoljne u većem dijelu zemlje. Ujutro je potrebna adekvatna zaštita od hladnoće i magle u unutrašnjosti zemlje. Uz prikladno odjevanje danju, mnogi će se meteoropati i kronični bolesnici osjećati dobro. Lagane šetnje mogu pridonijeti dobrom općem stanju. Prema kraju dana najosjetljiviji meteoropati na krajnjem istoku zemlje mogu osjetiti manje tegobe. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim vijestima. S vama smo ponovno sutra. Hvala na pozornosti. Doviđenja.